Pozdrav ekipa, dobrodošli na Muchacho Channel. Nalazimo se u najvećem glazbenom hramu u Republici Hrvatskoj. Koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski! Ovaj video bit će o najprestižnijem hrvatskom orkestru, Zagrebačkoj filharmoniji. Zagrebačka filharmonija najčešće nastupa petkom u 19:30 upravo ovdje, u Lisinskom. Dolaskom na koncert vi vidite i čujete kako to izgleda i zvuči na pozornici. U ovom videu prikazat ćemo kako to izgleda iza pozornice i u samom orkestru. U njemu će govoriti ravnatelj, glazbenici, koncertni majstor, nadzornik orkestra, a imamo i ekskluzivni intervju sa šefom dirigentom, majstrom Davidom Runcom. Evo našeg trubača i mog najboljeg prijatelja, Marija Lončara. Mario, kakva je trenutno atmosfera u trubačkoj sekciji? Atmosfera u trubačkoj sekciji ti je nikad bolja. Pošto smo nedavno uzeli novog člana, Petara Firšta. Kaj trenutno vježbaš? Trenutno ti vježbam Mahlerovu prvu simfoniju, pošto uskoro idemo na turneju u Englesku i Škotsku, pa se treba dobro spremiti kak treba. U društvu sam ravnatelja Zagrebačke filharmonije, gospodina Mirka Boha. Ravnatelju, dobrodošli na Muchacho Channel. Koliko članova broji orkestar? Zagrebačka filharmonija je naš najveći, najbolji orkestar, 119 članova. Evo zadnjih 6-7 godina smo se dosta pojačali i tako kažem dobro novo radno mjesto što se ponosim. Koji je posao ravnatelja? Ravnatelj dođe prvi, izađe zadnji je lokomotiva koja nikad ne staje. Naravno, tu su najbitniji glazbenici, ali bez njih naravno ne bi ovo bilo smisla. No, ljudi koji nas okružuju je stvarno bitno za orkestar i u potporu orkestru iz dana u dan mora biti sve veći, orkestar raste i to se vidi zadnjih nekoliko godina da smo napredovali, hvala Bogu. I najbitnije pitanje za nas, muzičare. Koje turneje nas čekaju u budućnosti? Ja mislim da je najbitnije pitanje kad će doći novi instrumenti, kad ćemo ići u neko putovanje, ali dobro, evo putovanje. U 4. mjesecu, evo od 5. do 15.4. nakon 48 godina Zagrebačka filharmonija ide u Veliku Britaniju, imamo 6 koncerata. Vjerujem da ćemo tu predstaviti Zagrebačku filharmoniju kao i uvijek u najboljem svjetlu. Onda krajem 6. početkom 7. mjeseca idemo u Španjolsku. 10. mjesec imamo dogovor da dođemo u Izrael, točnije Jeruzalem i Tel Aviv. Prije toga zaboravio sam 6. mjeseca također smo u Milanu, početkom 6. mjeseca, sredinom 6. mjeseca idemo u Ostravu. Imamo neku ljetnu turneju, mislim da ćemo ići u Split. Vjerujem da neće nikom biti dosadno. Fantastično, hvala vam puno. Molim lijepo. S nama je i moja prijateljica i kolegica, flautistica Ana Batenica. Ana, što za tebe znači svirat u orkestru? Pa za mene je to dream job. Ponajviše zato jer mi svaki tjedan sviramo novi program, razne skladatelje, a nisu svi ti skladatelji pisali za pojedine instrumente, solo ili komornu, tako da mi glazbenici u orkestru imamo priliku baš onako muzički jako bogatu riznicu proživjeti, prosvirati, a drugi razlog je zato jer kad je 80 ljudi na sceni i svi dijelimo istu energiju, pogotovo kad je ono neki karizmatičan dirigent, kad nas ujedini, to je onda bomba koju mislim da može i publika osjetiti. S nama je i naša Ana Marija i naravno šef dirigent, maestro David Runc. Hello. Hello. So we are here after the concert and we'll try to make this very quick. Tell us a little bit about the role of chief conductor in Zagreb Philharmonic Orchestra. Now, chief conductor is a person who not only come and conduct the concerts, this is something more because you are responsible
responsible for the orchestra, responsible not only how they play, but also how they look, how is the concert, how is the event, and a lot of details regarding to employ the new people in the orchestra. It's also responsibility to come to Zagreb to listen the audition. So I would say that this job is very complex. Right. What about the program? Those are all your ideas, or you work with someone about the program? Well, actually, the new season, the next season, 22-23, it will be the first season that I will make completely. It means from the beginning to the end. So we will see how it will be. But I think that we have some good propositions to the audience, maybe also for the younger audience. This is what I want. It's my goal here to bring the new audience to Zagreb Philharmonic, to make the people more comfortable with classical music. That's But we good. will see. And what would you like to achieve in Zagreb Philharmonic Orchestra in these 3 years that you will be a chief conductor? Well, first of all, what is the most important is keeping the level every month up. After pandemic, we are in difficult situation, and I feel that this is different orchestra every time when I come back. I remember our concerts during pandemic when a lot of depression and bad atmosphere. Mhm. Now it's much better. So I would say what I want to achieve is that after my 3 years, the people will remember me as a not only good conductor, but also good person who take care about orchestra, who take care about the people in the orchestra. Yes, I'm sure they will. Thank you very much. And this Thank was all for Muchacha Channel. S nama su i dva prva hornista Zagrebačke filharmonije, Viktor Kirčenkov i Jevhen Čurikov. Viktore, već si 23 godine prvi hornist Zagrebačke filharmonije. Kako to da si se odlučio za Zagrebačku filharmoniju? Prije toga svirao sam u Rijeci i bila je raspisana audicija na koju sam se javio i položio audiciju. Evo me tu već 23 godine. Prije 3 godine došao si iz Nacionalnog simfonijskog orkestra Ukrajine. Kako se osjećaš i kako si primljen ovdje? Super se osjećam tu u Zagrebačkoj filharmoniji i super mi je orkestar, sekcija i sretan sam biti tu. Super. Čestitam ti, jako dobro si svladao hrvatski jezik. Hvala, ali još uvijek učim. Da, ide ti odlično, stvarno. Hvala. Što misliš o samoj kvaliteti našeg orkestra? Pa smatram da Zagrebačka filharmonija je jedan od dobrih orkestra, o tome svjedoči i dirigenti koji dolaze k nama, a i naši koncerti i turneji gdje god smo bili, uvijek Zagrebačka filharmonija pokazala svoj maksimum, tako da smatram to jako ozbiljnim orkestrom. Matko, mi smo se upoznali na mom diplomskom koncertu, danas zajedno sviramo u orkestru. Bome da, tom konceptu ima već, bome 5 godina, ja mislim. Ja sam od 2018. u Filharmoniji, od 2018. smo kolege. Tako da, ima već tome. Brzo je prošlo, bome. Kako su ti bile same pripreme za audiciju? Bile su stresne zato što ti svi govore dok si na studiju i kad se pripremaš za zapravo tu neku profesionalnu karijeru, ako hoćeš biti orkestralni glazbenik, svi ti govore, biflaju ti tim da je to najstresniji trenutak u životu, to je ništa, ko ništa do sad, ni koncert, ni napicanje, ništa, to je strašno stresno. Tako da sam bio, meni šta me čeka. Izvolite, mladi gospodine. Dobrodošli. Hvala puno.
Renato, svaki tjedan novi je program i drugačiji odredkaški instrumentarij. Kako se dogovoriti tko će i što svirati? Zapravo sve ide vrlo jednostavno. Imamo vođu koji sve odredi. Jedan tjedan nas je 3, 5, 4, 2, kako kad, ali on odredi ko što svira i poanta je da zapravo iz tjedna u tjedan nekako se mijenjamo, da svako svira sve instrumente, da ne bi bilo sad da sviraš mjesec dana čineli, mjesec dana snedi i tako dalje. Sve zadovoljeno, sve se lako dogovori, to je to. Tajana, čemu se ti najviše veseliš dolaskom na probu? Pa dolaskom na probu se najviše veselim ljudima zapravo jer puno ljudi odavde zapravo znam od malena, još iz glazbene škole i stvorila sam se tu neki krug ljudi i prijatelja s kojima mi je baš lijepo surađivati. Radim družit se naravno prije, poslije proba, poslije koncerata obavezno. Onda su tu jako dobri programi, odlični dirigenti i putovanja naravno. Putovanja su jedan od najljepših zapravo dijelova posla, zato što se još više ljudi nekako povežu i naravno novogodišnji valceri. U društvu sam i koncertnog majstora, gospodina Martina Draošnika. Martine, kakva je funkcija koncertnog majstora u orkestru? Koncertni majstor je posrednik između dirigenta i orkestra. Pogotovo kad se radi o gludačima, on neke primjedbe uputi meni i onda neko zajednički dođemo do zaključka kako bi to bilo najbolje implementirati u izvedbu. Radim štrihove, to su potezi gudala. Osim vizualnog aspekta, tu je i taj aspekt da to mora zvučati slično. S obzirom na to da violine i viole imaju malo drukčiji način sviranja od čela i kontrabasa, to je ponekad izazov, treba nekako uskladiti, ali zato smo tu. I uz to, za vrijeme sviranja, pokušavam imati kontakt sa ostalim vođama dionica kako bi čim bolje svirali zajedno. Još jedna zadnja stvar koja nije nebitna je štimanje orkestra. Na početku probe se ustanemo i zamolimo obogu da A i nakon toga reguliram štimanje orkestra. Davore, koji je posao nadzornika orkestra? Pa posao nadzornika orkestra, kao što titula kaže, da nadzire orkestar i da nadzire zapravo rad orkestra u svim aspektima osim glazbenom. Znači da vodi računa o tome da ljudi u orkestru obavljaju svoj posao, da ljudi u orkestru znaju kad treba doći na posao i da ljudi u orkestru znaju šta se od njih očekuje na njihovom poslu. Dakle, da zapravo organizacija posla orkestra u svakom aspektu osim u glazbenom. Dakle, to podrazumijeva brigu o instrumentima, brigu o tome da se zna koga treba svirati i da se zna koliki je sastav orkestra za pojedini tjedan radni i da se vodi računa dakle, o tome da oni koji su na poslu, odnosno koji su po rasporedu trebaju biti da zaista rade i da disciplina bude na nivou što u Zagrebačkoj filharmoniji to uvijek jest. I na kraju nalazimo se sa istinskom legendom Zagrebačke filharmonije, gospodinom Zdravkom Haubrichom. 47 godina bili ste član orkestra, odnedavno ste u mirovini. Možete li usporediti orkestar od tada i danas? Da, naravno, može se usporediti. Generalno, Zagrebačka filharmonija kao najbolji hrvatski orkestar, u njoj su uvijek svirali samo najbolji muzičari. Ja sam mogao pratiti od 1975. godine kad sam prvi put počeo svirati u filharmoniji kao stipendist i do 80. godine, onda sam išao u vojsku, 81. godine sam počeo svirati kao stalni hornist i evo 39 godina i 2 mjeseca sam svirao. Mogu u tih gotovo 50 godina vrlo lako usporediti sviranje od sredine 70. godina do danas. Kao prvo, najkvalitetniji glazbenici su uvijek svirali, to je bilo uvijek neupitno. S tim da moram naglasiti da sada Zagrebačka filharmonija ipak generalno gledano osjetno bolje svira nego nekada. Isto tako, nekada smo svirali isto sa dobrim dirigentima, isto kao i danas, ali jednostavno došlo je puno mladih
promijenilo se dosta toga u kvalitetnom muziciranju i zaista Filharmonija sad odgovorno tvrdi da bolje svira nego prije tih 50 godina. Bio ovo video o Zagrebačkoj filharmoniji. Danas nam se svidio, vi bacite like, bacite subscribe, odnosno pretplatite se na kanal, on je besplatan i uvijek će biti. I vidimo se.